Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 8. srpnja 2024. godine. Matej 9, 18-26. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Svi predmeti ili blagoslovine koji nas podsjećaju na Isusov i živote svetaca zovu se sakramentali. Dok ne postanemo veliki mistici, imamo potrebu biti okruženi sakramentalima kako bi nas podsjećali na naš poziv na svetost. Na primjer, ako vidim križ, odmah se sjetim Isusove smrti i iz srca mi može provrijeti molitva zahvale Isusu umrlome na križu za naše otkupljenje. Ako vidim sliku uskrslog Isusa, dolazi mi misao da ću i ja jednoga dana uskrsnuti. Ako u rukama imam krunicu, sjećam se da je Isus rođen od djevice Marije po Duhu Svetom i da mi ju je Isus na križu darovao za majku. Kad si napravim znak križa blagoslovljenom vodom, sjećam se krštenja koje sam primio i ova misao me potiče da budem svet i bezgrešan. Kad poljubim neku relikviju ili kipić nekog sveca, sjetim se da milošću Duha Svetoga i ja mogu postati svet. Kad prođem pokraj crkve, sjetim se da pripadam crkvi živih, te da ne mogu rasti u vjeri ako ne idem u nju. Sakramental nije Amailija i nema u sebi moć da izliječi ili nam daruje Isusov život. Ponavljam, on nas podsjeća na vječne stvarnosti. Kako je tužno, na primjer, kad mi kažu: "Oče Lorenzo, slika Padre Pija štiti me svugdje." Padre Pio te može štititi i bez da nosiš njegovu sliku sa sobom. Sakramentalima se ne klanja, već ih se štuje. Ženu nije ozdravio ogrtač, sakramental koji je Isus nosio, već njena vjera u njega. Isus nije rekao: "Tko je dotakao moj ogrtač", već "Tko me je dotakao?" Ateizam, neprijateljski nastrojen prema Isusu i njegovoj crkvi, trudi se izbaciti sakramentale iz kuća, ureda i javnih mjesta kako bi iz ljudskog uma i srca iskorijenio prisutnost svetog, te poslije stavio poganske i đavolske znakove. Kao na primjer veliki rog koji vladajući žele postaviti na jedan trg u Napulju. Kakva sramota. A još veća sramota je kad se ti vladajući nazivaju kršćanima. Amen. Aleluja.